Dobar dan, poštovani gledatelji. Vrijeme je za vijesti. Privedeno je kraju testiranje nove opreme ticketing sustava posljednje generacije koje GPP uvodi kroz modernizaciju i unapređenje elektronskog sustava prodaje i kontrole karata. U idućih nekoliko dana nova naplatna oprema bit će ugrađena u svih 12 novih autobusa, a putnici koji se redovito voze tim vozilima susrest će se s novim uređajima kod ulaznih vrata. Jedna od najvećih novina je ta da više neće postojati izlazni validatori, već će se sve radnje obaviti pri ulasku u vozilo. Najčešći scenarij bit će taj da će putnik jednostavno samo prisloniti svoju butru na novi validator. U ostalim slučajevima, kada putnik presjeda ili se vozi kroz više zona, osnovno je znati iz koje u koju zonu se putuje. Završetak zanavljanja opreme u svim vozilima javnog prijevoza u Osijeku predviđa se do kraja ove godine. Dodajmo ovomu i vijest za putnike na liniji Zeleno polje-Višnjevac-Zeleno polje, kako će idućih nekoliko dana tramvaj prometovati po nedjeljnom rasporedu zbog otklanjanja tehničkih problema na ispravljačkoj stanici Zeleno polje. Fakultet agrobiotehničkih znanosti u Osijeku ove godine obilježava veliki jubilej 60 godina postojanja, a ova visokoškolska ustanova nastavlja svoj kontinuirani stručno-pedagoški uspon na ljestvici agrotehničke izvrsnosti. U godini jubileja na FAZUS-u studira 1385 studenata. Uprava fakulteta poduzela je niz mjera kako bi se zaustavio negativan trend smanjenja broja studenata, a čini se kako su obilasci srednjih škola kao i stipendije Ministarstva poljoprivrede u iznosu od 10.000 kuna godišnje za sve studente pali na plodno tlo, pa je na prvom upisnom roku čak 20% studenata više nego prošle godine. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednja 24 sata je 14 novih pozitivnih osoba na COVID-19. Ukupan broj oboljelih osoba od početka epidemije je 366, od kojih su 134 osobe izliječene, a dvije osobe su preminule. Trenutno je u županiji 12 osoba hospitalizirano zbog COVID-19 bolesti. Tijekom posljednja 24 sata u kliničkom bolničkom centru Osijek testirano je ukupno 157 uzoraka, a samo je jedan iz Osijeka pozitivan. S današnjim danom na području Osječko-baranjske županije od koronavirusa izliječeno je 470 osoba, pa je trenutno 94 aktivno oboljelih. U KBC Osijek su hospitalizirane 33 osobe, od kojih je troje na respiratoru. Tijekom posljednja 24 sata preminule su dvije osobe s područja Osječko-baranjske županije koje su bile hospitalizirane te su imale značajan komorbiditet. Drugog tjedna održavanja ljeta u Domu tehnike na rasporedu su dvije nove radionice. Jedna od njih je likovna umjetnost u tehničkoj kulturi, u sklopu koje osječki osnovci uče tehnike crtanja tri osnovna motiva u slikarstvu – portreta, figure i prostorne kompozicije. Cilj je u 5 dana djecu podučiti promatranju svijeta kroz likovnu umjetnost, jer ona nudi nešto drugačiji pogled na svijet, često puno jasniji. Druga ovotjedna radionica je sastavljanje i programiranje Lego modela. Djeca su danas započela s osnovnim slaganjem popularnih legića prema nacrtu, a pred kraj tjedna na red dolazi programiranje Lego Mindstorm robota. Sve radionice održavaju se uz poštivanje epidemioloških mjera, a osim fizičke distance, predavači te polaznici rade pod higijenskim maskama. Nakon duže stanke s pripremama za novu sezonu započele su rukometašice osječkog prvoligaša, koji će u novo prvenstvo Prve Hrvatske lige u rujnu ići sa čak 6 novih igračkih pojačanja. Nakon ostvarene stabilizacije kluba u prvoligaškom društvu te osvajanja prošlosezonskog 7. mjesta, predsjednik Damir Pečušak i sportski direktor Goran Crnov najavili su novi natjecateljski iskorak prema gornjem domu hrvatskog ženskog rukometa i željeni izlazak na službenu europsku scenu. S tim ciljem u ekipu trenera Jasmina Mrkonje dovedeno je 6 igračica, i to vratarka Lea Fervan, vanjske igračice Dora Pajić i Nina Milovanović, desno krilo Ema Barbir, te kružne igračice Lucija Humel i crnogorska reprezentativka Milica Grbavčević. Novo prvenstvo Prve Hrvatske lige treba startati 17. ili 26. rujna, do kada će Osječanke odigrati niz prijateljskih utakmica. I sutra nas očekuje pravi ljetni dan. Biće sunčano, većinom vedro i vruće. U većini predjela puhaće slab vjetar južnih smjerova. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 15 i 20 Celzijevih, a najviše dnevne će biti između 30 i 35 stupnjeva. Za sada toliko. Vidimo se ponovno u 18 sati. Do tada lijep pozdrav!